Kao što sam i najavila, s nama je Marija Brajdić-Vuković, zastupnica Zagreb je naš u Gradskoj skupštini. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Jeste li očekivali kada ste pripremali ovu odluku da će izazvati takve komentare i kritike u javnosti? Pa iskreno, gledajte, ta odluka od početka bila loša. Loše osmišljena, loše planirana, loše vođena i nema magičnog rješenja da se takva jedna nepravda, da ne kažem, ispravi preko noći. Tako da smo znali zapravo, očekivali smo da će biti nezadovoljni. Govorite sada o mjeri roditelj-odgojitelj ili o mjeri kojom se svoje djeci, novorođenčadima daje isti iznos novca? Aha, o mjeri roditelj-odgojitelj, oprostite, da. Znači, što se tiče novorođenčadi, ne zapravo, zato što mislim, kod nas je nekako prevladava razumijevanje da u Zagrebu ima najviše prvorođene djece i da je zapravo pravedno sav novac raspodijeliti na način da svi dobiju jednako. Odnosno, da je pravednije da veći broj ljudi koji imaju jedno dijete dobiju nešto više novaca nego njih par koji imaju to treće ili preko trećeg djeteta. Jeste li pri tome radili jednu ozbiljnu demografsku analizu? Dakle, u našem studiju je danas gostovao i demograf Stjepan Šterc koji radio upravo na ovim mjerama i kaže da se tu zapravo zaobišla struka, da to nigdje nije utemeljeno i da su oni baš ciljano išli na treće dijete jer su znači, tu stimulaciju od 54 tisuće kuna jer se pokazalo da obitelji sa dvoje djece ako majka ostane trudna i sa trećim, najčešće završava na abortusu zato što se to financijski ne može priuštiti. To je naveo on još niz razloga ili mogućnosti na koji način se mogla provoditi dalje ta mjera, da li je to kombinacija pola radnog vremena pa stimulacija poslodavca i slično. S druge strane, koliko je zapravo točno tih obitelji koji su koristili ovu najveću svotu, dakle tih 54 tisuća? Pa puno manje nego onih koji koriste za prvo rođeno dijete. Znači, mi smo izračunali da zapravo ćemo potrošiti jednaku svotu novaca sada, kao i prije koja je bila za opremu za novorođenčad, pa ćemo potrošiti sada tako da ravnomjerno raspodijelimo taj novac. Znači, nije ih bilo toliko. No, još jednu stvar ću reći. Ja ne znam za ove analize koje... Dakle, koliko se onda... Mislim, zaista je danas rijetko da neka obitelj odluči imati više djece. Mislim, to je, sad su već neki trendovi sad da ne ulazimo u taj neki i socijalni aspekt, ali ima tih obitelji koji zaista žele imati puno djece i danas smo mi isto snimali jednu obitelj. Tu ima jako puno posla, doista teško je očekivati da netko ko, evo danas ta obitelj sa petero djece, da ta majka može raditi i hendlati svu tu djecu i kad su u vrtiću, tu su bolovanja. Jako puno problema se tu. Da li treba njegovati? Da li ćete imati puno djece, vaše privatna odluka, nije stvar nekako društva, mislim, i to je vaša, na neki način vi morate za sebe planirati koliko ćete djece imati i kako će to sve skupa hendlati. Stvar je u tome da mi imamo problema u Zagrebu da ljudi nemaju niti jedno dijete, zato što se kasno osamostaljuju, zato što nemaju stan, zato što imaju problema sa zaposlenjem i do prvog djeteta dolaze tek sa 32-33 godine, kasnije vam je naravno teže imati puno djece ili više djece. Dobro, ali ta stimulacija 2.500 kuna je premala da bi neko odlučio imati prvo dijete. To nije stimulacija. Upravo to je stvar. Što to nije demografska mjera. To je oprema za novorođenče. To se pomaže ljudima da kad dobiju dijete, da mu lakše kupe opremu. Dobro, to se tako i zove. Nije situacija imati jedno, dvoje ili troje više djece po troškovima života. Dakle, je li ipak, kažem, koliko je to sad logično da svi dobiju isto? Pa zato što je to oprema za dijete, a nije socijalna pomoć u smislu toga da se pomaže da ta obitelj preživi. Znači, to je oprema za dijete i svako dijete treba dobiti jednaku opremu. I vi kad imate prvo dijete, najmanje opreme imate zapravo. A kad imate treće dijete, već imate dosta opreme, mislim, kada razmišljamo na taj način, jel tako? I prema tome, mi smatramo da ovo nije socijalna mjera, ovo je na neki način, je iz neke kategorije socijalnih mjera, ali je na neki način pomoć mladoj obitelji. Dobro, znate što je problem? Dakle, mi imamo stvarno bijela kuga, što se kaže. Zaista je jedan demografski deficit, jer će se to i prema popisu stanovništva. Što vi u gradu, kako mislite stimulirati da imamo više djece, da se više djece rađa? Pa upravo to sam počela govoriti. Znači, mi smatramo, da oni smatramo kao što je i zapravo govori i demografi drugi, osim docenta Šterca, da je ključna stvar za
obitelji da imaju djecu jest da imaju kvalitetne i dostupne socijalne usluge i stanovanje i zaposlenje. Jel tako? Tako ćete se odlučiti da imate dijete jer ga možete prehraniti. I mi smatramo da treba raditi upravo na socijalnim uslugama, kvalitetnim vrtićima, kvalitetnim školama. Znači da treba dostupnost vrtića ali biti to, velika. Da, to ne ide preko noći. Dakle, ono što je bilo nekako moje pitanje, ako ukidate drugačije raspodjeljujete naknadu za novorođenčad, ima li tu nekih kompenzacijskih mjera? Jer za izgraditi vrtić treba neko vrijeme. Ne znam, čuli smo od gradonačelnika da bi u proračunu za sljedeću godinu, sljedećeg tjedna, mogli čuti neke kompenzacijske mjere. Dakle, u kom smjeru... Ove kompenzacijske mjere zapravo idu u smjeru da pomognu obiteljima koje zapravo ženama koje se trebaju zapošljavati i bit će predstavljene još druge mjere, znači na neki način kao podrška i pomoć. I bit će predstavljene i druge mjere povezane sa vrtićima i na način na koji mislimo zapravo riješiti to pitanje vrtića u gradu Zagrebu. To će biti predstavljeno vrlo skoro, kroz tjedan dana. Što je to, gradnja vrtića, proširivanje postojećeg kapaciteta? I između ostalog i to, tako je. Radit će se zapravo na adaptaciji nekih objekata grada Zagreba da se to što prije zapravo dovede u funkciju i da se može imati puno vrtićkih mjesta. Dobro, puno više osim, nego do sad. Osim ovoga, tu je i mjera roditelj-odgojitelj koji ide na ukidanje. To je također izazvalo veliku pažnju i negodovanje. To je sad zatečeno stanje. Kažem, mi smo danas bili u obitelji koja ima petero djece, koji su doslovce s tom mjerom sebi nekako isplanirali život. I sada imaju rok od 6 mjeseci da se prilagode činjenici da će umjesto 4.800 kuna imati samo 1.000 kuna. Dakle, to je za njih ogroman problem i vidimo da ima dosta takvih obitelji. Dakle, što lijepo zvuči, neka se te žene vrate na tržište rada, djeca će krenuti u vrtić, ali s obzirom na kapacitete u vrtićima, s obzirom na tržište rada i zapošljivost takvih žena, jer ovdje se ipak mahom radi o ženama koje su ionako bile nezaposlene. Dakle, neke od njih jesu doista davale otkaza na svojem radnom mjestu jer im se ova mjera pokazala boljom za njihovu životnu situaciju. Pa dobro, jako ih je puno dalo otkaz, to samo morate znati da je jako, ne znam, jako puno žena iz mjere. Ne znam, koliko, pa to kad kažete puno, ne znam. Da, ono, mislim, sad ne znam na pamet brojku, ali imate u podlozi koja je danas za javnu raspravu. Pa dobro, ovo neki barem okvirni omjer, je li to barem 50%? Pa ja mislim oko 40% žena je dalo otkaz i to je jako puno. I zapravo je one su onda nestale sa tržišta rada, jel tako, na duže vremena. Druga je stvar, ali ovo za socijalne, dajte da vam odgovorim samo. Znači, kao prvo, te žene koje su, te obitelji koje su u teškoj situaciji su sada tom mjerom spašavale se na način da je zapravo grad Zagreb plaćao nešto što inače plaća država. Postoje socijalne zapravo mjere koje pomažu takvim obiteljima. Znači, a i grad Zagreb ima drugih socijalnih mjera. Tako da, mislim, sada će te obitelji kandidirati za druge zapravo vrste pomoći. Neće biti... Evo, što vi možete sad, evo, kažem, jednoj takvoj obitelji koja ima troje ili više djece ili sedmero, što će oni u petom mjesecu, šta će biti s njima? Kako će oni nadoknaditi za njih naglu promjenu takve odluke? Pa mislim da je jedna od stvari je da mislim, se kao prvo trebaju... Kažete prilagodba. Mi smo im dali razdoblje prilagodbe u smislu da oni sada već mogu tražiti posao i da zapravo mogu se prilagođavati na tu situaciju. Jednako tako raspitati se za sva svoja prava koja imaju prema Zakonu o socijalnoj skrbi. Tako da oni zapravo imaju mogućnost sada osmisliti do 5. mjeseca, znači do 30.4. na koji način će dalje njihova obitelj funkcionirati, a mi ćemo isto tako i uskoro predstaviti neke svoje dodatne mjere koje planiramo kao podršku tom prijelaznom razdoblju. Znam, ali ja vam doista sad ne znam točno koje su mjere, jer su još uvijek u razradi. Znači, mi ćemo do kraja tjedna zapravo i sljedeći tjedan će se izlagati proračun kada će biti poznato apsolutno sve o tome što je u proračunu i što se misli sa mjerama. Dobro, sad se tu postavlja pitanje te neke socijalne osjetljivosti kod jedne lijeve gradske vlasti koja se tu postavila neprijateljski prema obiteljima s više djece. Zašto vas to pitam? Bez obzira na ovaj rok od 6 mjeseci, vi jako dobro znate da žene koje imaju puno djece teško pronalaze posao, da poslodavci su tu isto neprijateljski raspoloženi, znaju da će ta osoba biti često na bolovanjima ako je riječ o maloj djeci. Dakle, jako je tu, nije
problem tako jednostavan, to je jako složena problematika. Pa naravno da je zašto složena. Zašto niste onda išli na varijantu, ok, ova politika naša je da ta mjera nije dobra, da nije pokazala demografski učinak, ali da ove osobe koje su ušle u taj program istjeraju... Zato što je to neodrživo za gradski proračun? To je jednostavno neodrživo. To je tolika velika cifra da je to neodrživo. Druga je stvar, isto tako, što vi govorite, to je nepravedno prema njima. Ta mjera je nepravedna prema svim obiteljima koji imaju dvoje djece, imaju nezaposlene također roditelje, koji su možda još u težem stanju nego što su ove obitelji, zato što ovdje zapravo otac može biti zaposlen i zarađivati ne znam koliko novaca, svejedno će biti ljudi u mjeri. Dakle, tako da... vi neki imovinski cenzus, inače kad su u pitanju socijalne mjere, to je uvijek problem u Hrvatskoj te nepravde. Na to je skrenula pozornosti gospođa Kekin, koja je rekla da njoj nije bilo potreban taj novac od, ne znam, 3600 kuna, čini mi se, za drugo dijete, jer može bez toga. I dobila bi 54.000 za treće dijete, svejedno, da je imala treće dijete, da. Pa da, ali, kažem, neki imovinski cenzus, je li tu trebalo možda doraditi, napraviti sustav pravednim? Ljude najviše boli nepravda. Dakle, vi kad radite nešto, onda ispravljate ono što je bilo loše ili što je prethodna vlast donijela loše, ali da se uzme... Mi smo smatrali da je ta mjera loša sama po sebi jer drži žene izvan tržišta rada i djecu izvan vrtića, što je potpuno loše za učinak na te obitelji i te žene kasnije u životu koje su u riziku od trajnog siromaštva. Dakle, mi mislimo da je to zapravo bilo potpuno loše samo po sebi i nismo to htjeli ponovo, znači to nije trebalo ni uvoditi. A što se tiče cenzusa, mislim, s obzirom na to da to nije trebalo uvoditi, onda cenzus postaje ono nekakvo izlišno pitanje, ali da bi cenzus trebao biti na socijalnim mjerama obično i jest, ali recimo oprema za novorođenče je oprema za novorođenče i svaka beba u gradu Zagrebu, mi smo sad zaključili, treba dobiti jednak novac za svoju opremu. I mislimo da je to puno pravednije, kažem, za obitelji sa jednim djetetom i sa dvoje djece, da je to puno pravednije nego što je zapravo da samo obitelji sa trećom, sa troje i više djece dobivaju nesrazmjerno puno novaca. Znate li, što mislim, bode u oči. Dakle, vi kažete djeca bi trebala biti socijalizirana i ići u vrtić. Mi znamo kakve situacije isto u gradu Zagrebu oko tih vrtića. Evo, možete li vi jasno, postoji i radi se intenzivno na proračunu, bit će predstavljen idućeg tjedna, koliko vrtića vi kanite napraviti u svom mandatu, u ovom četverogodišnjem? Imali taj negdje neki plan? Sad manje više ste pohvatali konce, znate da je financijska situacija katastrofalna, ali koji su vama neki prioriteti u tome? Pa mi imamo plan, znači koji ćemo do kraja tjedna iznijeti i sa vrtićima koji će se graditi uskoro i sa onima koji će već vrlo brzo biti spremni za upotrebu s obzirom na to da ćemo mnoge adaptirati. Imamo plan. Mi smatramo da je to jedan od gorućih problema grada Zagreba, da je to izrazito loše da se tako malo ulagalo u vrtićku infrastrukturu, u odgojitelje, i mislimo da je to stvarno nešto, evo, da je to demografska mjera i na tome ćemo stvarno intenzivno raditi. Evo, to je obećanje koje definitivno možemo dati. Znači, to će nam biti jedan od apsolutnih prioriteta. Vrtići, kvaliteta vrtića, dostupnost vrtića i zapravo pedagoški standard u vrtićima. I do kraja tjedna će predstaviti se sve te zapravo naši planovi povezani sa vrtićima u sljedećem razdoblju. Mm-hmm. Dobro, naravno, ljudi se boje i poskupljenja. Malo prije sam sad spomenula, doista svi znamo kakva je situacija u gradu. Je li sad treba ljudima već najaviti da mogu računati da će ići gore računi prije svega za vodu, za odvoz smeća, da je to jedna realna situacija koju treba komunicirati otvoreno? Jednostavno, pa znate što, s ovim ogromnim dugom holdinga situacija je stvarno loša, u smislu da holding treba napraviti neke bitne poteze samo unutar sebe, neka restrukturiranja i razmišljanje o tome kako da i zarađuje, a ne samo da zapravo ima gubitke. Jel? Što se tiče tih cijena, znači, ja mislim da povećanja cijena, mislim, sve je trenutno na stolu. Zagrebački holding će predstaviti svoj poslovni plan isto tako sljedeći tjedan kad će biti predstavljeni proračun grada Zagreba i tad ćemo o tome znati više. Jedino što se spominjalo do sada, što je spominjao šef uprave holdinga, jest da bi se zapravo možda radilo o povećanju cijene za nerazvrstani otpad.
što je zapravo... To je opcija, dakle, to je, izvjesna. To je opcija, da. Ovo ostalo za sada, dakle, ne biste sada, birali. Ali vratimo se i na, recimo, ove naknade za vrtiće. Oni su u Zagrebu... To se neće povećavati. Da. To sam htjela pitati zato što u odnosu na, naravno, neke druge gradove, Zagreb je tu doista ima vrlo povoljne uvjete među, mislim, najnižim cijenama. Si, zapravo, bilo bi čudno da grad poput Zagreba ne može ići s tim najboljim mjerama, ali, kažem, s obzirom sad neku financijsku situaciju koju ste vi zatekli, ne bi ništa bilo toliko čudno da idete, Za time to se kao... neće. Ne planira se povećanje cijena vrtića. Dobro, isto je stvar i sa udžbenicima. Dakle, da, za udžbenike, da. Gradonačelnika, ali je li to nešto što je osigurano? Danas je gospodin Tomašević objašnjavao da je prethodna vlast ostavila tu čudnu situaciju. Dakle, ona, taj novac koji su oni namijenili bilo bi dostatno za trećinu učenika. To ste uspjeli riješiti za sljedeću godinu. Međutim, je li onda na stolu možda u neko doba isto revidiranje te odluke? Hoćete li pa to? Za sad ne. Znači, sljedeća godina ide... mi smo bili sad koncentrirani na proračun za sljedeću godinu, koji nam je jako važan da se stabiliziraju financije u gradu. Kao što znate, da je situacija problematična i da onda namirimo te osnovne potrebe. I za sad smo stvarno bili koncentrirani na to i da dobiju udžbenike učenici, tako da to će za sada biti tako. Nema nikakvog razgovora o nekim promjenama. Kada govorite o uštedama, koliko tu zapravo imate manevarskog prostora? Mnogo se pregovaralo, naravno, i kad je bio rebalans proračuna i, naravno, pogotovo vaše kolege, zastupnici iz HDZ-a, da je to se niš koristi, da ste zapravo na tragu Milana Bandića, da je to manje više isti su gabariti i ostalo. Pa ne, nisu. Zapravo imamo dosta, predstavit će se proračun sljedeći tjedan. Imamo uštede u proračunu, napravili smo neke ključne korake. Mislim, koliko, kažem, otvoreno tu treba razgovarati, jel su tu u pitanju milijarda, dvije, manje, milijuni, desetina milijuna, stotina. Ne znam točno, jel to još nije točno gotovo. Znači, još se na tome radi. Sljedeći tjedan će biti predstavljen proračun, pa će biti točno rečeno. Svi su uredi zapravo radili na štednji i mislim da će ta štednja biti dosta, dosta velika. I ovo je jedan stabilizacijski proračun, ono zato da uspijemo, zapravo da uđemo u neku likvidnost. Mislim, likvidnost je ogroman problem grada Zagreba i mislim, čim imate taj problem, morate jednostavno razmišljati na način kako se dovesti u situaciju da stvari riješite i da onda možete investirati i da zapravo onda možete mirno početi rješavati stvari u gradu koje 20 godina nisu rješavane. Jel? Dobro, što se tiče same te likvidnosti, je li tu sve sigurno? Znamo kad je bila i primopredaja vlasti, što se govorilo i prethodna vede gradonačelnice, da je tu likvidnost nikad nije dovedena u pitanje. S druge strane imamo takve brojke kakve jesu. Imate naravno i ova zaduženja kod vlade. Dakle, vidimo da se grad, čini mi se, istino nedavno zadužio kod banaka. Tako. Koliko je to sve skupa onda na nekim... Pa dobro, za sad, mislim, onako, nekako mi smo umjereno, kako bih to rekla, realistični smo i umjereno optimistični. Za sad je dobro, mislim, grad je uspio smanjiti svoje dugove u smislu likvidnosti, smanjiti mjesece. Znači, bilo je 5 mjeseci, mislim da je sad 3. Da, bila dugu. Ona priča oko, tako, oko škola. Škola i tako je, to se uspjelo smanjiti. Tako da zapravo mi mislimo da će se to sa ovim proračunom u sljedećoj godini stvarno dovesti u neku stabilnu situaciju i nakon toga će se moći mirnije disati i početi, kažem, planirati i financirati neke veće stvari. Vidjet ćemo, pratit ćemo. Gospođo Brajdić-Vuković, hvala vam na gostovanju danas. Hvala vama.